Assalamu alaikum, dragi gledaoci. U večerašnjem druženju govorit ćemo o vrijednosti dove i dženeckim deređama. U uzvišenom Kur'anu se kaže: Gospodar tvoj zapovijeda da se samo njemu klanjate i da roditeljima dobročinstvo činite. Kada jedno od njih dvoje ili oboje kod tebe starost dožive, ne reci im ni uh i ne povikni na njih. I obraćaj im se riječima poštovanja punim. Budi prema njima pažljiv i ponizan i reci: Gospodaru moj, smiluj im se, oni su mene kada sam bio dijete njegovali. Svako lijepo odgojno dijete treba da traži oprosta za svoje roditelje nakon njihove smrti, jer kada roditelj preseli, koristi mu istigfar, dove koje za njega Allahu Dželešanuhu upućuje njegovo dijete. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Među stanovnicima dženneta bit će i onih kojima će se povećati stepeni u džennetu, pa će takav reći: Gospodaru moj, odakle meni ovu? Allah će mu odgovoriti: To je posljedica dove tvoje djece za tebi. Nuh alejhi selam učio je dovu: Gospodaru moj, oprosti meni i roditeljima mojim, i onome koji kao vjernik dođe u moj dom, i vjernicima i vjernicama, a nevjernicima samo propast povećaj. Ibrahim alejhi selam je učio: Gospodaru naš, oprosti meni i roditeljima mojim i svim vjernicima na dan kada se bude polagao račun. Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: Kada čovjek umre, prekidaju se njegova djela osim u tri slučaja: trajna sadaka, korisno znanje ili dobro odgojeno dijete koje se moli za svoga roditelja. Najljepše što možemo ostaviti u nasljeđe svojoj djeci jeste lijep odgoj. Odgajati svoju djecu trebamo svojim lijepim primjerom, jer to ostavlja najbolji trag i efekat. Lijepo odgojeno dijete bit će radost svojim roditeljima i na dunjaluku i na ahiretu. Dova lijepo odgojenog dijeta bit će sebebom povećanja stepena za marljive i predane roditelje u džennetu. Assalamu alaikum.